Svaki dan sve do ljeta snimam ti novi motivacijski savjet za učenje. Danas je dan 11.190. Kako se natjerati učiti kad padne ispit, kad padneš ispit i izgubiš motivaciju. A polažeš svoju motivaciju i volju za učenje u krivu stvar. Nemoj to raditi. Dakle, zar je tvoja motivacija jedina životna proći taj ispit i to je to? Pa vjerujem da nije. Vjerujem da to nije jedini ispit koji imaš. Kad kažeš da nisi motiviran, i ovo vrijedi za svih koji ste tu, pa ne možete biti motivirani za proći neki ispit, za naučiti nešto. Pa niko nema motivacije, niti ja imam motivacije sjesti učiti ili sjesti raditi nešto 2 sata. Nije meni motivacija u tome. Meni je motivacija u nečemu u budućnosti. Znači, naravno da nas demotivira kad nešto padnemo. Ali ako ti je cilj da, ne znam, želiš postati liječnik, doktor, završiti medicinski fakultet, pa to ti je onda cilj. Ovo što smo pali sad taj ispit, pa Bože moj, da vidim šta moram tu napraviti.